ako istražujete neki kripto projekti, i tamo vidite da su tokeni timu zaključani da su developerima tokeni zaključani da su investitorima tokeni zaključani da su svima onima za, za koje vi smatrate da će vas u jednom trenutku dampati da su svima njima tokeni zaključani da li ste ipak sigurni da je to tako. U ovom videu bavit ćemo se kratko sa tom temom. Prije nego nastavim važna napomena, u 6 sati jako puno vijesti, bit će brutalan stream public za sve gledatelje kanala. Možete slobodno, već vam je video tu na kanalu, možete uključiti podsjetnik i u 6 sati se vidimo. A ako ste član kanala, imamo još jedan brutalan stream u 8 sati večeras. Neki naši projekti su otišli u nebo, bit će baš jako zanimljivo. Tako da i to ćemo ispratiti. A sad se vraćamo na temu. Recite mi slobodno što vi mislite o toj temi dolje u komentar. Nekoga od vas, možda ćemo izvući, možda će neko osvojiti ovaj tangen Wallet, kripto novčanik besplatno na vašu adresu, tako da uvijek je dobro biti pretplatni kanala, staviti like i u komentar napisati što vi mislite o ovoj temi. Sretno svima, ovako, gledajte, istražujete projekte, znam, Mnogi od vas misle Bitcoin je za mene završena priča, Ethereum je za mene završena priča i mnogi projekti davno koji su krenuli, koji su doživjeli neke svoje vrhunce i tako dalje. Mnogi od vas sada traže taj neki novi, taj neki novi koji će napraviti velike stvari i tako dalje. I onda mnogi u tim svojim, ja ih volim nazvati kripto istragama, nađu neki projekt, izgleda im dobro, super izgleda, tokenomija super, tim se čini dobar, nije bilo puno nekih velikih investitora sada pa da unište projekt ako od, odmah sutra sve prodaju i tako dalje i onda vidite informaciju na koju vas dobiju. Ono, odmah, tu ste pali. Kaže, ovi koji su kupili milijone, milijone, na primjer, tih tokena, njima je to zaključano. Pazite, njima je to zaključano na dvije godine. Tri godine, pet godina, godinu dana, nebitno. I vi kažete, super, oni nas ne mogu dampati, njima je to zaključano, mi ćemo prodavati svoje tamo je možda mjesec dva prije nego što se tada u budućnosti njima otključaju tokeni, a do tada smo mi sigurni. Međutim, međutim, najbolji primjer na projektu Aptos, na što vi morate obratiti pažnju kad istražujete projekt čiji tokeni su zaključani investitorima, developerima, marketingu i svim, ne, nebitno sad svima koji su uključeni u taj projekt. Na što trebate paziti? Što ako, što ako taj projekt ima staking? Što ako taj projekt ima staking opciju negdje? Da li vi znate na projektu Aptos ljudi koji imaju zaključane milione milijone tokena i vi kažete je, ali njima su zaključani, ne mogu nas dampati. Da li vi znate da je njima omogućeno da sve, da sve svoje, znači Aptos se stekaju? Da li vi znate da postoji stotine, stotine projekata gdje vi vidite da, da, ovo je, ovo je ok, developerima je zaključani su tokeni. Je, ali developeru su to stejkali. Na 10% API godišnje, 15, negdje 18, negdje 9, nebitno sada ni koliko je. Kad se to podijeli sa 52, ako netko ima tamo zaključano na dvije godine, na primjer, ima svoj XY upitnik, tko zna koliko miliona tokena, nemam pojma čega, nije ni bitno. I vi kažete zaključano je. 52 tjedna, svaki tjedan, on dobiva tokene na svoju adresu. Ove druge iz stakinga, onu količinu koju je zaključao, ako je to xy miliona, uvijek ima istu količinu. I vi je uvijek vidite i vi kažete, ovo je nepomaknuto, ovo je zaključano. A on svaki tjedan, 52 tjedna, dobiva od stakinga desetke, 50, 100 tisuća dolara u novim tokenima, koje uredno svaki tjedan dampa, dampa, dampa i prodaje na mnogim projektima su ovako ljudi koji stoje iza projekta uzeli milijune milione dolara a vas su držali u uvjerenju da je sve njihovo zaključano je je shvatili ste sad bilo je zaključano cijelo vrijeme